Do prvih povijesnih izbora za Europski parlament ostalo je još samo tjedan dana. Građani Slavonskog Broda i Brodsko-posavske županije danas su imali priliku neposredno upoznati kandidate s koalicijske liste Hrvatske demokratske zajednice, HSP-a dr. Ante Starčević i bloka Umirovljenici zajedno. Dio od 12 kandidata predvođen Andrejom Plenkovićem stigli su predstaviti program pod nazivom Hrvatski glas u Europi sažet u 5 osnovnih odrednica. Svakako najvažnija je jačanje konkurentnosti hrvatskog gospodarstva i korištenje svih prilika koje će pružiti Europska unija putem svojih fondova. Europski izbori i lokalni izbori, jer nema grada, županije, općine u Hrvatskoj kojoj smo bili, a da naši dužnosnici i ljudi sa lokalne zajednice nisu ili već prepoznali mogućnosti koje Europska unija daje ili se zanimaju kako bi mogli ostvariti dodanu vrijednost njihovim naporima ako Europska unija omogućuje. Drugi prioritet je naravno pitanje zapošljavanja, koje je jedno od ključnih pitanja u svim članicama Unije, a posebno zapošljavanja mladih. I zato ističemo program Jamstvo za mlade, koji će mladim ljudima uz 6 milijardi eura predviđenih u sljedećim godinama omogućiti da nakon završenog obrazovnog ciklusa ili dobiju radno mjesto, ili pripravničko, ili stažiranje, ili dodatno usavršavanje kako ne bi bili isključeni sa tržišta rada. Među 5 ključnih točaka veliki značaj pridaje se lobiranju za poljoprivredu i ribarstvo, te povezivanje Hrvatske s ostalim članicama u prometnom, energetskom i digitalnom smislu. Hrvatski identitet kroz kulturu, jezik i tradiciju također je jedna od najvažnijih odrednica programa ove koalicije. Kako bi ga što kvalitetnije predstavili, ali odgovorili na nejasnoće, kandidati su predstavljeni kroz neposredni kontakt s građanima. Tako su na pitanja branitelja o njihovoj populaciji odgovarali u Domu HVIDRA-e. Pitanje kao što su prava i prava hrvatskih branitelja apsolutno ostaje u nadležnosti Hrvatske države i Europska unija zapravo u to se nikada neće miješati. To je do nas i kako i na koji način ćemo mi to regulirati. To je zapravo u našoj nadležnosti. Posjetom Domu za starije i nemoćne u Slavonskom Brodu predstavio se i dio programa koji se odnosi na umirovljenike, dio kojeg posebno zastupa blok Umirovljenici zajedno. Koalicijska lista Hrvatska demokratska zajednica, Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević i blok Umirovljenici zajedno nudi 12 izuzetno kompetentnih ljudi od kojih već više od pola ovog trenutka jeste involvirano u razne institucije Europske unije. Dakle, to je garancija da će ti ljudi moći iz pristupnih fondova, pogotovo iz ove socijalne sfere, moći izvući određena sredstva kako bi se poboljšala infrastruktura, počev od gradnje hospicija ili domova umirovljenika, što je u ovom trenutku najveća potreba na teritoriju cijele Republike Hrvatske. Ova lista ističu kandidati ne zaboravlja niti Hrvate izvan domovine, pa će se velika pozornost u radu kroz Europarlament posvetiti Hrvatima u BiH i jačanju njihova položaja kao konstitutivnog naroda. Raritet je istaknuto je da se na listi našlo mjesta i za kandidate iz dijaspore. Kroz svoj život, školovanje i kroz svoj radni vijek, ja sam vrijednosti Europske unije, tako rekoć, nesvjesno živio i evo, imam određene kvalifikacije koje mogu doprinijeti jednom uspješnom prezentiranju Hrvatske i hrvatskih vrijednosti u okviru Europske unije. Diplomacija, veliko iskustvo u europskim poslovima, pregovarači u raznim poglavljima, sve su to prednosti koje su kandidati danas predstavljali građanima, između ostalog i na gradskoj tržnici kroz obilazak i druženje, kako bi im ukazali na važnost ovih izbora. Zaista imamo kompetenciju, imamo i iskustvo i znanje da ako dobijemo povjerenje, znači na izborima, da možemo od 2.7. odmah početi raditi. Znači nije nam potreban niti dan, možemo odmah ići u komisiju, Europsku komisiju, lobirati za projekte, između ostalog i sa područja Broda. Osim projekata, lobirat će se i za rješavanje problema koji muče ovaj grad, posebice zagađenja zraka radom rafinerije nafte u Bosanskom Brodu. Jedna je to od poruka koju su kandidati uputili Brođanima i na središnjem gradskom trgu. Nama kao domaćinima je ugodno ugostiti ovako jednu listu, znači kandidata Hrvatske demokratske zajednice i koalicijskih partnera za ove izbore za Europski parlament. To je prilika da oni u jednoj direktnoj dvosmjernoj komunikaciji sa našim građanima razmijene iskustva. Znači, najbolja promidžba je kad se stisne čovjeku ruka, kad se odgovori na njegova pitanja i kad se njemu prezentira ono što se zastupa. Andrej Plenković i ostali kandidati s liste izrazili su žaljenje što se ovi izbori ne održavaju uz lokalne u svibnju, kako bi ostalo više vremena za upoznavanje građana, ali i sinergiju europske i lokalne rasprave.
Gospodin Andrej Plenković zajedno sa svim drugim na listi je itekako iskusan čovjek, čovjek koji zna kako funkcionira Europska unija, poznavalac prilika u Republici Hrvatskoj, poznavalac problema koji muče građane Republike Hrvatske i ja sam siguran da će građani upravo prepoznati ove kandidate i da će obaviti svoju građansku dužnost jer nije nebitno tko nas predstavlja u Europskoj uniji. Stvarno su kvalitetni kandidati koji su već na neki način već u Briselu i već znaju znači, te puteve i lobiranje i svega toga. Bit će u najvećoj znači, pučkoj toj grupaciji, tako da imaju velike šanse lobirati za Hrvatsku vrlo, vrlo kvalitetno. Zgusnut raspored kandidati su zaključili u hotelu Saus na ručku s gospodarstvenicima kako bi i od ovog sloja hrvatskog društva iz prve ruke čuli probleme, ali predstavili svoja viđenja rješenja.